Što se tiče lokalnog referenduma u gradu Puli, na temelju rezultata glasovanja na svih 51 glasačkih mjesta u gradu Puli, povjerenstvo za provedbu lokalnog referenduma utvrdilo je sljedeće rezultate. Da je zaključeni popis birača s danom 30. rujna 2022. godine upisano ukupno 48.713 birača, da je temeljem potvrde glasovalo 6 birača, da stoga ima ukupno 48.719 birača, da je ukupno glasovalo 11.065 birača ili 22,71%. Važećim je utvrđeno 10.972 glasačkih listića, nevažećim je proglašeno 79 glasačkih listića. Povjerenstvo za provedbu lokalnog referenduma utvrđuje da lokalnom referendumu nije pristupila većina od ukupnog broja birača upisanih u popis birača grada Pule i time nije ispunjen uvjet određen člankom 6 stavkom 3 Zakona o referendumu i drugim oblicima osobnog sudjelovanja u obavljanju državne vlasti lokalne i područne regionalne samouprave, te da slijedom toga nije donesena odluka na referendumsko pitanje. 69.000 birača, sad imamo 52.000 stanovnika, 48.000 birača. Moguće da u Puli ima možda svega 4.000 maloljetnika? To je pitanje za matične. Vaše mišljenje? Mi smo povjerenstvo za provedbu referenduma i nisu. Dalje neko? Dakle, prije svega bih htio zahvaliti sugrađankama i sugrađanima što je danas sve prošlo bez incidenata i u skladu sa zakonom. Moram istaknuti političku notu, dakle možemo Pula je htio na ovoj priči graditi svoju političku priču. Trovali su, lagali, željeli iskoristiti inicijativu i ljudi su im rekli ne, kao i svaki put do sada. Potrošili su javnog novca gotovo više od 500.000 kuna i postigli ništa. No ja sam uvjeren da će Lugo Mare biti dostupan svima kao i do danas. Kroz ovo vrijeme bio sam nepristran, trpio udarce, ali slušao sugrađane koji su bili iziritirani radikalnim ponašanjem. Slušao sam i one kojima su utirali strah za Lugo Mare, ali sam slušao i što govori investitor. Hotel je činjenica i koliko vidim, taj hotel i park ispred njega malo kome i smeta. No puno veća briga je oko betonizacije ili zatvaranja obale i šetnice, što je direktno u domeni grada i objekata u šumi i sličnog za što je sam investitor rekao da nema planova i graditi. Ovdje prisutni članovi organizacijskog odbora inicijativa građana referendum za Lugo Mare. Vjerovatno očekujete da budemo pokisli. Mi to definitivno večeras nismo. Smatramo ovo uspjehom. Uspjehom kao prvo, jedini tiskani medij u Istri nas je kroz cijelo vrijeme, ne birajući sredstva, omalovažavao i plasirao neistine. Drugo, jedina lokalna televizija se jako trsila da nas prikaže kao negativnim, nebitnim sugrađanima. Treće, u povijesti Pule nikada nitko nije napravio ni blizu ovoliko huškačku kampanju kao dobronamjerni investitor. Stoga mi smatramo i dalje ovo pobjedom. Kako smo čuli, 9716 sugrađana se danas izjasnilo po ovome pitanju. To su brojke koje graniče sa izborom gradonačelnika, to su brojke koje graniče sa većinom u gradskome vijeću. Drago mi je čuti da je naš gradonačelnik sada spreman na razgovor sa nama, ali mi je isto tako žao što to nije učinio prije 4, 5 ili 6 mjeseci.